Žena mora imati uistinu veliko srce kada u svojoj 3 djece udomi i drugu djecu. A to je Mandica Prša-Kučinić. Dobar dan. Recite nam kako je došlo do te inicijative. Poznati ste uistinu da ste jako puno djece već udomili. Da, pa došlo je, eto, igrom slučaja, kod nas tu nema udomitelja za djecu, od uvijek imam taj osjećaj za druge, želim pomagati, htjela sam jedno vrijeme i čitati u domovima, ali sam tu gdje jesam, nema tu ni domova ni ničega, a imamo mjesto u kući i odlučili smo se, suprug i ja, u svoje 3 kćeri da se bavimo još, odnosno da primimo još djece u naš dom. Je li proces udomljavanja bio kompleksan za vas? Nije, to je baš bilo vrlo jednostavno meni i baš je išlo dosta brzo, mislim brzo je obrada, meni je samo žao jako što sam ja jedina udomiteljica u našem kraju za djecu, za starce i ostalo ima. Voljela bi, jer mi svi ovdje na ovom svijetu bi trebali ostaviti nekakav trag iza sebe. Nama je dužnost da se mi brinemo za svoju djecu, za svoju kuću, ali za tu djecu ipak nema niko da se brine i trebali bi mi. Da, svaki čovjek bi to trebao napraviti. Gospođa Mandica je najbolje zaključila ovaj intervju. Da.